Dobro večer, dragi gledatelji. Evo nas ponovo u emisiji Županijskih 60. S nama je glasnogovornik HSS-a, gospodin Matić. Dobro večer. Dobro večer vama i gledateljima. Pa evo, prije nego što krenemo sa emisijom, možete nam reći, u medijima se povlači pitanje vezano za Podravku, za imenovanje člana uprave Podravke, vašeg gospodina Vitkovića. U čemu je točno riječ, da li je to politička odluka, da li je to po strani osoba koja je već bila u tom poslu i u toj upravi, ili je to sad, kako u medijima se čuje, politički pritisak izvršen da se njega ostavi tamo? Pa prvo, oko Podravke bi valjalo reći da u Podravci ima država 25% i država kao odgovorni vlasnik mora voditi brigu o tome kako se tvrtkom upravlja, ali također imaju i mirovinski fondovi. Možda evo mene kao isto jednog od poručujem i svojem šefu mirovinskog fonda, jer ja uplaćujem u drugi stup. Znači, nisu šefovi mirovinskih fondova šefovi fondova, nego su to ljudi koji vode brigu o našem novcu koji mi silom zakona uplaćujemo i oni imaju pravo time upravljati. Znači, hoću reći samo da ljudi koji tam sjede predstavljaju ili državu ili mirovinske fondove, nemaju svoj kapital da vele to su moje dionice. Gospodin Vitković, kada spominjete, je član uprave Podravke bio i prije nego se učlanio u HSS, a 2007. godine se učlanio u HSS, znači prije parlamentarnih izbora, bio je član uprave Podravke, zadužen za prodaju. Svi koji malo znaju gospodarstvo znaju što znači biti zadužen za prodaju, da je to ipak su najcijenjeniji ljudi, ljudi koji se najviše trebaju, drže kontakte i najviše doprinose firmi. I sada je predsjednik uprave, a predsjednik uprave je postao kada se nažalost dogodila loša događanja, kada je tadašnji aktualni predsjednik uprave otišao u pritvor Remetinec. On je tada preuzeo upravo Podravke kao zamjenik, postao predsjednik uprave, i ono što je bitno reći, danas je prikazao rezultate i ostvario izvrsne rezultate u prodaji, i Podravka u odnosu na tvrtke u okruženju ima vrlo mali pad prodaje, a sada je recesija i kriza, ima ostvarenu dobit u prošloj godini, znači i kriza u Podravci postoji, ako smijem tako reći, upravljačka, što se tiče bliže uprave, nažalost, makinacija koje su radili, što će dokazati se u istražnim postupcima, ali kriza u Podravci ne postoji u ljudima nižim instancama koji rade, prodaja, znači Vegeta se i danas se prodaje Studena i danas se prodaju svi proizvodi koje Podravka ima, i znači nema krize u prodaji, nema krize u naplati, nema krize u funkcioniranju, a sada sa potvrđivanjem ove uprave na 5 godina, vjerujte mi, evo to mogu i ja reći, isto moje mišljenje jer dolazim iz tih krajeva, znači da nema krize što se tiče Podravke ni dugoročno u upravljanju. Možete mi reći ovako, s obzirom da se stalno Podravka u zadnje vrijeme povlači, poteže, razne špekulacije se dovode u sumnju. Da li je po srijedi, što se da vidjeti, da se vrši jedan medijski pritisak da bi se snizila cijena Podravke, da bi se srušila vjerodostojnost uprave, vjerodostojnost svega, i kako bi se od strane pojedinih drugih magnata preuzeo paket kojim država upravlja? Da li ima tu nekih sumnja u tome? Pa evo, sukladno vašem pitanju, moram odgovoriti, ja se bojim da ima. Za ništa nemaš dokaze i to je teško reći, ali gospodin Tedeski primjerice sam izjavio, znači da je zainteresiran za kupnju Podravke, ali nikad nije izlistao cijenu. Znate, vi kada ste za nešto zainteresirani, onda ponudite cijenu ako imate novac. Ono što je bitno, da u ovom trenutku tržišne kapitalizacije Podravke, nešto malo znam o tome i sam imam nešto dionica, ali imam prijatelje koji se time bavi, je podcijenjena. To je Belupo kao izvrsno vrijedna firma, znači koja ima vrlo velik promet i koja kao farmacijska firma puno više vrijedi u ovom trenutku nego što vrijedi čak po ovoj tržišnoj kapitalizaciji i Podravka. Plan je vrlo jednostavan, putem kredita kupiti Podravku, nakon toga normalno, to smo već, Hrvatska već to je preživjela, nakon toga neke firme nažalost nisu, ali Hrvatska je, nakon toga se iz firme isplati kredit, a ono što ti ostane tako i tako, hvala Bogu, nisi ništa platio, pa što ti ostane, ostalo je tebi. Ono što mi je drago, da i Friščić i HSS, ali i hrvatska vlada, te odgovorni vlasnici, nisu dozvolili takvu strategiju, nisu dozvolili da se to događa. Ja bih samo rekao da Podravka u ovo vrijeme krize i recesije zapošljava nove djelatnike, a ne otpušta postojeće, što je također bitno reći. Mi možemo reći da treba smanjiti broj djelatnika, i to je lijepo reći, ali ti ljudi su sutra na burzi, ti ljudi sutra imaju neka prava i opet su na teret proračuna u kojem tak i tak nema dovoljno sredstava, a danas ti ljudi uplaćuju dodatna sredstva u proračun. Znači, Podravka dobro funkcionira, dobro radi, a ono što je možda nekima zapelo za oko, činjenica je da je jedna od rijetkih firmi još što se ima privatizirati. Oni koji su se naučili očito u vremena 90-ih kroz privatizaciju dolaziti do bogatstava, jer to je kupoprodaje su vam najbolji način da dođete do bogatstva, radom je teže. Ali nema u toj cijeloj matematici nema razlike između ove FIMA grupe što je preuzimala dionice i takvog načina kreditnog kupovanja Podravke. Nema neke velike razlike. Dionice Podravke su na burzi, dionice svako može kupiti. Najme sam vam rekao primjer, evo. Dionice su mali dioničari, radnici su sa popustom plaćali 444 kune. I sad hoću reći, sada je dionica 310 kuna.
I normalno da oni ne žele. Mislim, nitko normalno ako je platio dionicu 444 kune, neću je prodati po 310. Da je bilo kod potencijalnih kupaca ponudio 800 kuna, ili što je gospodin Vitković rekao 1000 kuna, razumijete, možda bi postao vlasnik Podravke. Možda bi država rekla super, po 1000 kuna, evo ti naši 25%, izvoli Podravku. Ali za po 1000 kuna treba imati novaca i ne treba imati špekulativne namjere, nego ozbiljne namjere voditi tvrtku. Evo, ja samo ono što vam mogu reći da o toj temi više ne dužimo, da će Podravka kao stabilna tvrtka doprinositi razvoju Hrvatske, ali i Koprivničko-križevačke županije, te regije, vjerujem da ćemo i Vegetu i Čokolino dugo, dugo svi koristiti. S obzirom da se i poljoprivreda Županije Zagrebačke oslanja na Podravku, stoga smo vas i pozvali kako bi mogli mnogo toga dotaknuti se i u temi oko Županije i Zagreba, i Zagrebačke županije. Pa me zanima, da li ste upoznati sa aktualnim stanjem oko odlaganja otpada, što je Županija nedavno izglasala prošli tjedan? Bilo je danas već nekih prosvjeda, najava, koje kakvih čuda. Da li znate nešto vezano za to odlagalište otpada u Ivanić-Gradu? Koje su vaše reakcije? Pa ja bih možda rekao prvo, što se tiče poljoprivrede Zagrebačke županije, koja ima i robne marke i jedan vrlo vrijedan svoj upravni odjel za poljoprivredu koji vrlo dobro radi. Prije bio gospodin Kraljičković pročelnik koji je sad državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Imaju robne marke koje su dobro pozicionirane, ali imaju i perspektivu da za Podravku ili slične firme budu i proizvođači, pogotovo što se tiče povrća ili voća. Ja bih samo rekao da zbog čega je važno da u Podravci ima i država udjel. Zbog toga jer u mnogim tvrtkama se dogodilo kada dođe privatni vlasnik, on će za lipu jeftinije uvesti ako treba iz Egipta, iz Kine, ako je lipu jeftinije. Di je odgovorno upravljanje će reći ok, tu lipu mi možemo izdržati, možemo ugraditi u naš proizvod, ali ćemo kupiti domaći jer time pokažemo i pomažemo i domaćeg poljoprivrednika u Zagrebačkoj županiji ili negdje drugdje po cijeloj Hrvatskoj. Sad kad ste mi spomenuli, ovo malo sam se bio razočarao upravo tu tvrtku koju vi govorite, s obzirom da sam vudren da kupujem domaće. Imao sam priliku kupiti rajčicu u supruzi i kečap i ona me blijedo gledala zašto sam platio nešto što ima hrvatski žig, hrvatski proizvod, a u biti je proizvedeno vani, spakirano i pod krinkom robne marke hrvatskog proizvođača uvezeno u Hrvatsku. Pa to možda se to, sad opet, evo samo da se vratim, možda ste to doživjeli sa nekim robnim proizvođačem. Ja bih samo rekao primjer Podravke, ne reklamiramo firmu, samo da vam kažem, u Istri tvornica za proizvodnju, znači rajčice, odnosno za proizvodnju soka od rajčice i tih raznih modaliteta, raznih priloga, koja sada podiže proizvodnju, evo bio sam tamo i na sastanku, gdje je 4000 tona bio kapacitet, sada će ga dići na 10-12, znači povećat će se zasađenost površina rajčicom u Istarskoj županiji, znači tam je vrlo dobra podloga i sve. Hoću vam reći da opet kada je vlasnik, opet napominjem primjer, opet se događa da oni dižu naš kraj, da dižu hrvatsku poljoprivredu. Samo što vam hoću reći, kod Zagrebačke županije ona je izabrala dobar put, a to je put robnih marki, put pozicioniranja na mikrotržištu. Znači, mi uvijek želimo imati ambicije, znate ono, da zavladamo, da izvezemo u Njemačku. Nažalost, kada imate velike ambicije, u većini slučajeva si ne ostvarite ni one male, nego propadnete, izgorite u želji. Zagrebačka županija je uzela malo tržište, vrlo uspješno uzimaju, evo i dan danas, to jest nije sada po noći, ali traje akcija što se tiče dana zagrebačkih jagoda i jagoda Zagrebačke županije. Vrlo uspješna akcija u jagodarstvu je Zagrebačka županija napravila vrlo veliki iskorak. I što se toga tiče, veli, mislim da tu za županiju nema problema ako se usmjere na robne marke i na proizvode koje mogu na zagrebačkom tržištu, gdje je grad Zagreb kao veliki potrošač blizu, iskoristiti prednost blizine grada Zagreba. Ja bih se vratio na odlagalište otpada. Ja bih možda, sad svi govore, znate, to je politički. Ja bih vam rekao politički jedan drugi primjer. Josip Frišić, predsjednik HSS-a iz Koprivničkog Ivanca, on je u jednoj ulici u Koprivničkom Ivancu koja je za regionalno odlagalište otpada za 5 sjevernih županija. Najbliže njegova kuća je u Koprivničkom Ivancu, najbliže je regionalnom odlagalištu Piškornica, regionalnom odlagalištu otpada. Znači, samo vam hoću reći da, ali se to odlagalište radi kao što će se i buduće raditi u Zagrebačkoj županiji po najnovijim standardima, po najnovijim kvalitetama i to će biti dobit za njegovu općinu. On je ljudima u općini dobro pojasnio što to znači. Ljudi u općini su shvatili prednosti koje će on od toga imati, shvatili su, prezentirani su nam i neki mali nedostaci, primjerice veći promet, transport, doduše to će ići željezničkim prometom, velik dio toga će ići željezničkim prometom, ali nešto će ići i kroz mjesto. Sve im je prezentirano, bili su skupovi građana i ljudi su nakon toga ne na cesti, ne na prosvjedima, ne pamfletima, nego trezveno na skupovima građana.